Drage dame i gospodo, pozivamo vas u četvrtak 25. kolovoza na zajednički koncert bendova Rusvaj i Buldozer u A3 Hrvatskog doma u Petrinji. Jednom ću doći kada poludim. Uspomenute izvođače kao gošće večeri nastupat će glazbena skupina Feminem. Koncert počinje od 20 sati i 30 minuta, a za sve one dubljeg ili pričeg džepa, ulaz je besplatan. Sine, vidimo se, ne primam ispričnice, ko zadnji magarac.